Ezekijel Uvod Za razliku od Jeremijine knjige, knjiga proroka Ezekijela pojavljuje se kao dobro sređena cijelina. Nakon uvoda, od prvog do trećeg poglavlja, u kojem prorok prima od Boga svoje poslanje, glavnina knjige se jasno raščlanjuje na četiri dijela. Prvo, poglavlja od četvrtog do dvadeset gotovo isključivo sadrže ukore i prijetnje protiv Izraelaca prije opsade Jeruzalema, Drugo, 25. do 32. poglavlja, jesu proroštva protiv stranih naroda u kojima prorok proširuje božansko prokletstvo na pomagače i izazivače nevjernog naroda, treći dio 33. do 39. poglavlja, sadrže obećanje spasenja za vrijeme i nakon opsade u kojem prorok tješi svoj narod boljom budućnošću i četvrti dio poglavlja od 40. do 48 konačno predviđaju političko i religiozno stanje buduće zajednice, koja će biti ponovno uspostavljena u Palestini. Ova jasna razdioba međutim ne može prikriti ozbiljne manjke. Ima brojnih podvostručenja, primjerice treće poglavlje od 17. do 21. redka odgovara 33. poglavlju 7. do 9. redak. 18. poglavlje od 25. do 29. redka jednako je tekstu u 33. poglavlju od 17. do 20. redka itd. Između naznaka o njemoći kojom je Bog pogodio Ezekijela, kako čitamo u 3. poglavlju 26. redku, 24. poglavlju 27. redku i 33. poglavlju 22. redku, stoje podugi govori. Viđenje Božih kola, prvo poglavlje od 4. redka do 3. poglavlja 15. redka, prekinuto je viđenjem svitka, drugo poglavlje prvi redak do trećeg poglavlja devetog redka. Isto se tako opis grijeha Jeruzalema, 11. poglavlje od prvog redka do 12. poglavlja prvog redka, nadovezuje na poglavlje osmo i očito prekida opis kako Božja kola napuštaju Jeruzalem, što se iz 10. poglavlja 22. redka nastavlja u 11. poglavlju 22. redku. Vremenski podaci u poglavljima od 26. do 33 ne stoje u kronološkom slijedu. Takve nespretnosti teško je pripisati autoru koji je dijelo napisao u jednom mahu. Mnogo vjerojatnije potječu od učenika koji su radili na ovim spisima i sjećanjima, povezivali ih i nadopunjavali. Knjiga proroka Ezekijela dijeli dakle u stanovitoj mjeri sudbinu drugih proročkih knjiga ali ujednačenost oblika i nauka potvrđuje nam da su ti učenici vjerno sačuvali misao i općenito sam učiteljev izraz. Njihov redakcijski rad osobito je vidljiv u zadnjem dijelu knjige, od 40. do 48. poglavlja, čija jezgra ipak potječe od samog Ezekijela. Prema današnjem stanju knjige, Ezekijel je obavljao svu svoju djelatnost među prognanicima u Babiloniji, između 593. i 571. godine. Početni i završni datum stoje u samom tekstu. Prvo poglavlje drugi redak i 29. poglavlje 17. redak. Čudi mnoge da su po tim okolnostima proroštva prvog dijela izgleda upućena stanovnicima Jeruzalema i da se ponekad čini kao da je Ezekijel bio u gradu tjelesno prisutan. Prije svega čitamo tako u 11. poglavlju 13. redku. Tako je nastala hipoteza o dvostrukom Ezekijelovu djelovanju. On bi bio ostao u Palestini i tu propovjedao sve do poslije razorenja Jeruzalema, 587. godine. Tek nakon toga pridružio bi se izgnanicima u Babiloniji. Viđenje svitka, drugo poglavlje prvi redak do trećeg poglavlja devetog redka, označavalo bi prorokov poziv u Palestini. A viđenje Božjih kola, prvo poglavlje od četvrtog do 28. redka, i treće poglavlje od 10. do 15. retka, njegov dolazak među prognanike. Prijenosom ovog drugog viđenja na početak knjige izmijenila se čitava perspektiva. Ta hipoteza rješava poneku teškoću, ali postavlja nove. Pretpostavlja ozbiljne tekstualne promjene. Mora priznati da je Ezekijel čak iza svog palestinskog djelovanja uglavnom živio izvan grada, jer je u njega prenesen kako čitamo u osmom poglavlju trećem redku. Isto je tako čudno, ako su Ezekijel i Jeremija zajedno propovjedali u Jeruzalemu, kako to da ni jedan ni drugi ne spominje djelovanje svojega subrata. S druge strane, teškoće tradicionalne teze nisu neprevladive. Ukori upučeni Jeruzalemcima služili su izgnanicima kao pouka, a kada se čini da je Ezekijel u svetom gradu, tekst izrečito govori da je onamo prenesen u viđenju, osmo poglavlje treći redak, kao što je odanle u viđenju, 11. poglavlje 24. redak, vraćen. Stoga, hipotezu o dvostrukom djelovanju jedva tko još zastupa. Prihvatimo li bilo koje rješenje, iz knjige se izdiže isti veliki lik. Ezekijel je li svečenik, kako piše u prvom poglavlju trećom redku. Hramu mu je glavna briga, pa radilo se o sadašnjem hramu uprljanom nečistim obredima, kako piše u osmom poglavlju, tako da ga napušta Jahvina slava, deseto poglavlje, ili o budućem hramu čiji izgled opisuje u pojedinosti, od 40. do 42. poglavlja, i gleda kako se u njega vraća Bog, 43. poglavlje. On poštuje zakon i u njegovoj povijesti Izraelovih nevjera, 20. poglavlje, ponavlja se ukor u obliku refrena da oskvrnjivah u subote. Gade mu se zakonske nečistoće, četvrto poglavlje, 14. redak. I se brine da odjeli sveto od svjetovnoga. 45. poglavlje od prvog do šestog redka. Kao svećenik rješavao je pravne ili moralne slučajeve, pa njegov nauk ide kazuističkim putem. 18. poglavlje. Njegovo mišljenje i njegov rječnik bliski su zakonu svetosti, u Levitskom zakoniku o tome čitamo od 17. do 26. poglavlja. Nemoguće je ipak dokazati da se na njemu nadahnuo, niti da zakon svetosti ovisi o njemu, a najočitije sličnosti nalazimo u redakcijskim odlomcima. Može se zaključiti da su se te dvije cjeline prenosile u sredinama vrlo bliskih nazora. Ezekijelovo se dijelo uklapa u svečenički pokret kao što je Jeremijino pripadalo deuteronomističkom pokretu. Ali taj svećenik i vrlo aktivan prorok izvršio je više simboličkih radnji nego bilo koji drugi prorok. Oponaša opsadu Jeruzalema, četvrto poglavlje od prvog redka do petog poglavlja četvrtog redka. Odlazak u progonstvo, 12. poglavlje od prvog do sedmog retka, Babilonskog kralja na raskršću, dvadeset prvo poglavlje dvadeset treći redak. I sjedinjenje Jude i Izraela, trideset sedmo poglavlje petnaest redak. On je znak za Izrael. 24. poglavlje, 24. redak. Sve do osobnih iskušenja koja mu Bog šalje, kao što su to bili Hošea, Izaja i Jeremija. Ali njegove složene simboličke radnje u suprotnosti su s jednostavnim gestama njegovih prethodnika. Ezekijel je prije svega vidjelac. Njegova knjiga sadrži doduše samo četiri viđenja u pravom smislu, ali ona zauzimaju velik dio teksta, prvo do treće poglavlje, osmo do 11. trideset te 40. do 48. poglavlja. Otvaraju fantastičan svijet, četiri bića Jahvina prijestolja, obredni metežu hramu s vrevom životinja i dola, dolina punih suhih kosti u koje oživljavaju, budući hram prikazan kao prema nekom arhitektonskom planu, otkuda izvire fantastična rijeka u utopijski krajolik. Takva se maštovitost nalazi i u alegorijama koje prorok slika, dvije sestre, Ohola i Oholiba, 23. poglavlje, Brodolom Tira, 27. poglavlje, Faraon Krokodil, 29. i 32. poglavlje, Divovsko stablo, 31. poglavlje i Silazak u podzemlje u 32. poglavlju. U suprotnosti s tom vizualnom snagom, možda kao cijena za nju i kao da bujnost slika prigušuje izričaj, Ezekijelov je stil monoton i siv, hladan i razvodnjen. Upadne oskudnosti, ako se uspoređuje sa stilom velikih klasika, skrepkom i zajinom jasnoćom i zdirljivom jeremijinom i toplinom. Ezekijelovo umjeće ima težište u velikim razmjerima svojih nečuvenih slika, koje stvaraju ozračje svetog užasa, predotajstvom božanskoga. Iako se Ezekijelu mnogo čemu nadovezuje na svoje prethodnike, vidi se da ipak otvara novi put. To vrijedi također za njegov nauk. Ezekiel prekida s prošlošću svoga naroda. Ponekad se pojavljuje doduše sjećanje na obećanja pravcima i na Sinajski savez, ali ako je Bog do sada spašavao svoj narod nečisto od rođenja, 16. poglavlje, treći redak, nije to činio da ispuni obećanja, već da zaštiti čast svojega imena, 20. poglavlje. Umjesto staroga uspostavit će vječni savez, 16. poglavlje 60. redak i 37. poglavlje 26. redak, ne kao plaću za povratak naroda Bogu, nego iz čiste naklonosti, rekli bismo iz predusretljive milosti, a tek će nakon toga uslijediti pokajanje, 16. poglavlje, 62. i 63. redak. Ezekijelov mesijanizam i onako slabo izražen, nije više kraljevski ni slavan. Navješta doduše novog Davida, ali on će biti samo pastir svojega naroda. 34. poglavlje, 23. redak i 37. poglavlje, 24. redak. Knez, kako čitamo u 34. poglavlju, 24. redku, a ne više kralje, za kojeg nema mjesta u njegovu teokratskom viđenju budućnosti. 45. poglavlje, sedmi redak. On prekida s tradicijom solidarnosti u kazni i potvrđuje načelo osobne naplate u 18. poglavlju, a usporedite i 33. To privremeno teološko rješenje, veoma često u suprotnosti s činjenicama, polako će dovesti do pojma zagrobne naplate. Makar je kao svećenik privržen hramu, on prekida kao što je to već učinio Jeremija sa svačenjem da je Bog vezan za svoje svetište. U njemu se sjedinjuju proročki i svećenički duh, inače tako često u suprotnosti. Obredima, koji i dalje ostaju, daju vrijednost osjećaji koji ih produhovljuju. Savez Zekijelov nauk usredotočen je na unutarnju obnovu. Treba stvoriti novo srce i nov duh, piše u 18. poglavlju 31. redku, odnosno sam će bog dati drugo srce novo srce i u čovjeka staviti nov duh 11. poglavlje 19. redak i 36. poglavlje 26. redak kao i u njegovu navještanju božje naklonosti koja prethodi pokajanju stojimo ovdje na pragu teologije milosti koju će razviti Ivan i Pavao ovo produhovljenje svih religioznih datosti velik je Ezekijelov prinos. Kada ga nazivlju ocem judaizma, ima se često u vidu njegova briga oko odvajanja svjetovnog, oko zakonske čistoće i njegova obredna sitničevost, te se misli na farizeje. Ali to je potpuno neispravno. Ezekijel je, kao i Jeremija, ali na drugčiji način, na izvoru sasvim čistoga duhovnog pokreta koji je prožao judaizam te se zatim ulio u novi zavijet. Isus je dobri pastir kojega je Ezekijel navijestio. On je uspostavio klanjanje u duhu koje je prorok zahtijevao. Jedna od drugih Ezekijelovih značajki stavila ga je na sam izvor apokaliptičkog pokreta. Njegova veličanstvena viđenja predigra su Danielovim viđenjima i nije čudno što u otkrivenju svetoga Ivana tako često susrećemo njegov utjecaj.